Broj oboljelih od gripe udvostručuje se iz tjedna u tjedan. Epidemiolozi procjenjuju da bi ove godine taj broj mogao biti višestruko veći u odnosu na prošlu, kada je od gripe oboljelo 12.000 osoba. Agencija 2X1 komunikacije napravila anketu uoči drugog kruga predsjedničkih izbora, prema kojoj kandidatkinja HDZ-a Kolinda Grabar-Kitarović odnosi pobjedu u nedjelju 11. siječnja s 52,3% osvojenih glasova. Vjernici Srpske pravoslavne crkve proslavili Božić prema julijanskom kalendaru svečano i u hramu silaska Svetoga Duha. Dobar vam večer u Dnevniku. Vijest koja je šokirala svijet dolazi iz Francuske. 12 osoba, među kojima dva policajca, ubijeno je, a desetak ranjeno u napadu koji su izvela najmanje dvojica zamaskiranih muškaraca na sjedište satiričkog tjednika u Parizu. Riječ je o najsmrtonosnijem napadu počinjenom na tlu Francuske u posljednjih najmanje 40 godina. Napadnut je časopis koji izražava slobodu mišljenja. Ovo je teroristički napad, u to nema sumnje. Riječ je o kukavičkom činu. Prijete nam zato što smo slobodna zemlja, izjavio je to francuski predsjednik te poručio da će napadači biti kažnjeni. U Parizu je stupanj pripravnosti podignut na najvišu razinu, objavljeno je iz ureda francuskog premijera. Nakon napada uslijedile su osude sa svih strana svijeta, među kojima i iz Europske unije i Bijele kuće, javljaju agencije. I Hrvatski državni vrh te Hrvatsko novinarsko društvo uputili su sućut i osudili napad u Parizu. Od prvog slučaja gripe koji je u Hrvatskoj zabilježen prije malo više od mjesec dana, do sad je registrirano 244 oboljelih, no kako se broj oboljelih udvostručuje iz tjedna u tjedan, epidemiolozi procjenjuju da bi ove godine njihov broj mogao biti višestruko veći u odnosu na prošlu godinu, kada je od gripe oboljelo 12.000 osoba, doznaje se u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Trenutno je najviše oboljelih u dobi između 30 do 64 godine starosti, a vrhunac epidemije očekuje se polovicom veljače. O stanju na području Vukovarsko-srijemske županije više zna Jasenka Kordić. Kao i u Hrvatskoj i na području najistočnije županije, sezona gripe tek je na početku. Ova sezona je zapravo tek počela. Dakle, otprilike prije jedno dva tjedna smo dobili prijave sa vukovarskog područja u pojavi prvih simptoma, dakle, koji upućuju na pojavu gripe. Dok neki građani već za prvo kašlja žure liječnicima vidjeti što im je, drugi pak posjet odgađaju sve dok im kućno liječenje ne postane neučinkovito. Ipak kad je o gripi riječ, simptomi su dobro poznati. Gripa uglavnom kreće naglo. Uglavnom znamo kad smo dobili gripu. Počinje sa visokom temperaturom, sa bolovim mišićima, zglobovima. Ne mora u početku, prvih 3-4 dana, ne moraju biti prisutni ni simptomi dišnog sustava, dakle kašlja. Oni se javljaju kasnije. Ukoliko se pojave simptomi otežanog disanja, ukoliko povišena temperatura traje duže od 3-4 dana, te ukoliko se pojave simptomi vezani za neurološki sustav, oboljeli bi se tada trebali javiti svom liječniku. Stariji i kronično oboljeli moraju pripaziti u svakom slučaju, jer se mogu pojaviti komplikacije. A inače, zdrave osobe koje imaju dobar imunološki sustav, gripu će preboljeti bez komplikacija. Kod ovih normalnih, uobičajenih simptoma gripe, nije ni potrebno nužno javiti se kod liječnika. Dakle, gripu bi trebalo odležat, odmirovat. Jel? Na taj način smanjujemo i rizik od pojave komplikacija. Nakon što je kroz medije krenula svojevrsna antivakcinalna kampanja, građani su se podijelili. Cijepiti se ili ne, podijeljeni su i naši sugrađani. Prije par godina sam imala, ali cijepim se redovito. Ja nisam se cijepio nikada. Cijepio sam se prije dve godine, a i onda sam prestao se cijepiti kad je ovo počelo, ono neki šta ja znam. A inače nije malo prehlade, ali sve dobro. Treba se cijepiti, naravno mi ljudi koji smo starije dobi. Isto kažu i iz zavoda, napominjući da je cijepljenje počelo u studenom, a broj onih koji su se odlučili cijepiti bio je očekivan. Dobili smo nešto manje doza nego što smo dobivali prijašnjih sezona, ali cijepljenje je išlo onako kako smo i očekivali, gotovo smo sve doze potrošili, ali još uvijek imamo, tako da svi koji su zainteresirani, posebno
Kronični bolesnici, osobe koje su starije 65 godina, bi se trebale cijepiti ako još nisu. Iz Županijskog zavoda za javno zdravstvo kažu gripa se uvijek pojavljuje u epidemijskom obliku. Na statistike i mogući broj oboljelih nezahvalno je prognozirati. To je teško prognozirati. Mi smo sad ušli u jednu sezonu epidemije. Kako će se ona razvijati, koliko će biti oboljelih? Neke su naznake da bi ova trebala sezona biti sa nešto većim brojem oboljelih osoba. Cijepiti se ili ne, svakom ostaje na izbor, no stoji i ona bolje spriječiti nego liječiti. A ako se već mora liječiti, recept je dobro poznat. Lijekovi za snižavanje temperature, dovoljno tekućine i mirovanje. U mirovanju nije nezaposlenost u EU. Naime, stopa nezaposlenosti u EU blago je smanjena u studenom prošle godine u odnosu na prethodni mjesec na 10%, dok se u Hrvatskoj zadržala na razini iz listopada, pokazuje izvješće Europskog statističkog ureda. Bez posla je u 28 zemalja EU u studenom bilo 24,423 milijuna građana, od čega njih 18,394 milijuna u eurozoni. Time je broj nezaposlenosti u EU smanjen za 19.000 u odnosu na prethodni mjesec, dok je u eurozoni porastao za 34.000. Na godišnjoj razini pak broj nezaposlenih u 28 zemalja EU smanjen za 1,487 milijuna, a u eurozoni za 522.000. Hrvatska je, čija je sezonski prilagođena stopa nezaposlenosti u studenom od 16,6%, ostala na razini prethodnog mjeseca, pokazuju podaci Europskog statističkog ureda. U odnosu na studeni 2013. stopa nezaposlenosti u Hrvatskoj smanjena je sa 17,3%. Kampanja za drugi krug predsjedničkih izbora ulazi u završnicu. Kandidati se na terenu bore za svaki glas, a agencije provode istraživanja javnog mnijenja. Agencija 2X1 komunikacije tako je provela anketu uoči drugog kruga predsjedničkih izbora, prema kojoj kandidatkinja HDZ-a Kolinda Grabar-Kitarović odnosi pobjedu u nedjelju 11. siječnja s 52,3% osvojenih glasova. U Vukovarsko-srijemskoj županiji kandidatkinja HDZ-ove koalicije prema ovim anketama odnosi 63,33% glasova. Istraživanje preferencija birača, koje je za Vinkovačku televiziju provela agencija 2X1 komunikacije, donosi završnu raščlambu potpore predsjedničkih kandidata pred drugi izborni krug. Pobjedu će, prema anketi sudeći, odnijeti Kolinda Grabar-Kitarović sa 52,3%, odnosno čak 4,6% više od Josipovićih 47,7% potpore. U Vukovarsko-srijemskoj županiji kandidatkinja Domoljubne koalicije odnosi 63,33% glasova, a Ivo Josipović 36,67%. Županije u kojima je u prvom krugu rezultat istraživanja 2X1 komunikacija bio podjednak, sada nude razvidno jasniju sliku. U Osječko-baranjskoj županiji Grabar-Kitarović uživa potporu 53,67%, a aktualni predsjednik 46,33%. U Sisačko-moslavačkoj županiji ista odnosi pobjedu sa 53,33%, u Bjelovarsko-bilogorskoj sa 51,67%, Koprivničko-križevačkoj sjedva dovoljnih 50,33%, odnosno Krapinsko-zagorskoj također tijesnih 50,67%. Četiri su od preostalih županije odane Josipoviću: Istarska, Primorsko-goranska, Varaždinska te Međimurska. Što se grada Zagreba tiče, borba je doslovno za svaki glas, jer 2X1 komunikacije donose ishod jednake podjele postotka potpore kandidatima. Pravoslavni vjernici danas slave Božić. U svih pet eparhija Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj služene su svečane liturgije. Svečano je i sinoć, a i danas bilo i u Vinkovačkom hramu Silaska Svetog Duha. U predblagdanskom ozračju Badnji dan, a zatim Badnja večer, ima posebno značenje u srcima svih vjernika. Badnji dan započinje odlaskom u šumu u sječu badnjeg drveta. Prema tradiciji sjeku se hrastove ili cerove grane koje se zatim donose kućama.
Na badnju večer odlazi se u hramove na molitvu. Badnjaci, pripremljeni sa zavežljajem slame, posvećuju se i kade tamjanom. Nakon liturgije nose se kućama. Specifičnost badnje večeri je i paljenje velikoga badnjaka, hrastove grane. On se pali uvijek u porti svetoga hrama. U istoriji crkve, svakako i u Svetom pismu, je zabeleženo kako su pastiri prvi vidjeli rođenje mladenca i malog Isusa i došli su u štalicu, u pećinu gdje se on rodio, u mjestu Vitlejemu, i tamo su založili vatru kako bi se ugrijala sveta djeva Marija i mali Isus i Josif. Paljenje badnjaka simbolizira upravo toplinu betlehemske pećine u kojoj je rođen Isus Krist. I ovoga badnjaka u Vinkovačkoj pravoslavnoj crkvi silaska Svetoga Duha okupili su se mnogobrojni vjernici kako bi u svojim srcima doživjeli radost Božića. To mi znači blagi dan i dom dolazi, donosi sreću i vesele. I svima nama, ja se nadam. Budi mir i spokoj, mir duše. I, znači, jednostavno se čovjek opusti na miru i tišini. Radost. Ništa, šta drugo. Veliku stvar koji za sve kršćane. U božićnoj poruci protojerej Predrag Aza, paroh Vinkovački, istaknuo je da misao svakog čovjeka treba biti vjera, ljubav i nada. Moramo se truditi i razvijati društvo u kojem živimo kako bi nam svima bilo bolje. To je poruka Božića, istaknuo je protojerej Azap. I ako budemo se iskreno Bogu molili, ako budemo iskreno ispovjedali svoju vjeru, Gospod će nam svima pomoći. U to ime sve pozdravljam ljude dobre volje sa našim tradicionalnim pozdravom: mir Božji, Hristos se rodi. Liturgijska slavlja služena su povodom pravoslavnog Božića i u vukovarskim pravoslavnim hramovima. Recimo još i kako se priopćenjem za javnost danas oglasila vukovarska podružnica HSP-a dr. Ante Stačević, izraživši ogorčenost fotografijom koja je objavljena na društvenim mrežama, a na kojoj trojica mladića poziraju sa zastavom Republike Srbije ispred ploče na ulazu u Vukovar s imenom tog grada. Događaj se navodno zbio jučer predvečer na pravoslavni banjak. Žalosno je što pojedinci i proslavu svog badnjaka i Božića kao blagdana mira, pomirbe i opraštanja koriste za potpirivanje vatre između srpske nacionalne manjine i većinskog hrvatskog naroda, očigledno se ne mireći s činjenicom da je Vukovar sastavni dio Republike Hrvatske te simbol otpora velikosrpskoj agresiji, navode iz HSP-a dr. Ante Starčević. Prije blagdana trgovine su bile prepune kupaca, no iako su se tada istrošili u prodajne centre, opet hrle jer su počela prva ovo sezonska sniženja i to po novim pravilima. Koja je cijena prava treba biti jasno i zbog novog zakona o zaštiti potrošača. Po novom zakonu sezonska sniženja mogu biti 3 puta godišnje i točno je određen njihov početak. Zimsko sniženje tako može početi između 27. prosinca i 10. siječnja i trajati 60 dana. Iz priče Jasne Matije Sabljo čini se kako su Hrvati ovih sniženja ipak malo racionalniji. Bez obzira koliko imali u novčaniku i koliko bili racionalni, malo tko može odoljeti sezonskim sniženjima. Svi se slažu, sniženja su mamac. Pa naravno, uvijek. uvijek. Naravno, to veliki. I upravo stoga nije rijetko čuti da se za kupnju čekaju sniženja, osobito kada je riječ o sezonskoj odjeći i obući. To je uobičajena praksa građana u zapadnim zemljama jer tamo su sniženja velika i kvalitetnu robu možete kupiti po vrlo pristupačnim cijenama. A kod nas? Pa mogla bi biti još malo veća, s obzirom koliko u inozemstvu, kod nas je to još malo manje. Kupujemo sniženju kvalitetnu robu, to možda, ali ovo ne. Naime, nerijetki su komentari da je cijena realna tek na sniženju. U sve to, kada se doda ova sveopća neimaština, onda ni realno nije realno, jer nema se. Realno, pa ako ćemo na ovu krizu, onda su realna i 60-70%. Ne kupujemo ni na sniženjima, ni posle sniženja, ni prije. Novaca se nema i tako. Momentalno ne, ništa. Pa ja mislim da su cijene realne, ali kada ljudi ne rade, onda im je i to previše.
Previše ili ne, ali uvijek postoje oni kojima je ovo vrijeme idealno za kupnju i u njemu uživaju. Uz to, prema njihovoj računici, ponuđeno treba iskoristiti. Uvijek se radujem početku nove godine, jer onda si mogu priuštiti neke stvari koje ne mogu kad su pune cijene. I za sebe i za svoje nečake koje obožavam, tako da bude za sve. Ali uvijek gledam nešto, uvijek da prilagodim šta je. Prije smo ono jurili i išli vani u Austriju, u Njemačku, kad pođu sniženja i nova godina, ali evo sad se i kod nas može naći po prihvatljivim cijenama. Pa tko voli, neka izvoli. Zapravo, svatko zna koliko mu je dubok džep. 30, 50 pa do 60% kreću se sniženja. Oni koji su ih strpljivo čekali i zato pripremili novac, vjerujemo da su zadovoljni jer ponuda je dobra i može se kupiti mnogo toga po cijenama od kojih vas neće zaboljeti glava. Time se neki građani vode pa za vrijeme sniženja odvoje vrijeme za kupnju i uživaju. Oni sigurno profitiraju za razliku od onih koji kupuju u prolazu. Ekonomija je znanost, a s novcem ipak treba znati. Bilo kako bilo, oni koji su kupili, nadamo se da su zadovoljni. Oni koji nisu, a namjeravaju, mogu to učiniti još neko vrijeme, jer sve ima svoj kraj, pa i siječanjska sniženja. A zimi se, kada je riječ o vremenskim prilikama, iako je kalendarski određena, baš i ne zna kraj i početak. Uvjerili smo se to i ove zime. Vrijeme će prema vikendu biti toplije, ali i sve oblačnije, a ponegdje će i kišiti. Idućih dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku. U četvrtak će još mjestimice biti magle ili slabog mraza. Uz više oblaka poslije podne sutra bi moglo pasti i malo kiše. Najviše će biti u petak. Za vikend nas očekuje i 10 stupnjeva. Dok se javnost bavi predsjedničkim izborima, u sjeni su ostali novi zakoni koji su stupili na snagu od 1. siječnja. I dok se naveliko govori o onim zakonima koji će građanima donijeti veće plaće, o onima manje popularnima se šuti. Jedan od njih ukida područja od posebne državne skrbi. Zašto će se lokalna samouprava zbog toga naći na koljenima, a stanovnici tih područja dodatno osiromašiti? Razgovara kolegica Željka Maloševac sa svojim gostima, među kojima i predstavnicima zajednice povratnika Hrvatske. Večeras u Aktualnom. Aktualno počinje u 20 sati i 30 minuta. A u Dnevniku toliko. Ostanite uz program Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost i do sutra. Doviđenja.